Pa znači vozilo je zapremine 7,5 kubičnih metara, znači to je u biti u nekoj kategoriji srednjih vozila, znači takve vrste jel, komunalnih za prikupljanje otpada, kako mi kolokvijalno zovemo smećara, sa porezom vrijednost vozila je 636.000 kuna. Kamion će biti financiran sredstvima Hrvatske banke za obnovu i razvoj, njihovog programa komunalna infrastruktura sa povoljnim uvjetima. Takva vrst kamiona je u biti nekakav preduvjet kako bi mogli početi raditi znači uz tom zakonskom nekakvom okviru, a u biti i pružiti građanima znači jedan nivo standarda da svaki u svom dvorištu ima određene spremnike, znači za miješani komunalni, za papir, plastiku i za biorazgradivi otpad. Znači za sve to nam je potrebno ovakvo vozilo. Mogu reći također da je u planu znači nabave i također smo pred rekovih raspisivanjem natječaja Ministarstva i Fonda zaštite okoliša vezan za nabavu kanti, da smo također u pregovorima i sa Ministarstvom državne imovine vezano za dio parcele koje se momentalno nalaze uz samo odlagalište u Tarnom. Znači puno toga je u planu da se odradi već ove godine. Također moram reći evo da smo i dobili europske novce na projektu edukacije gdje smo preko 500.000 kuna povukli također iz Europe. Drago mi je evo da naša tvrtka također obnavlja svoj vozni park. Znamo da je on u dosta lošem stanju, da imamo stara vozila i kamione. Time evo ovaj nabava zapravo ide u smjeru poboljšanja voznoga parka. Puno toga smo već izrealizirali, puno toga je pred nama i mislim da smo evo ga primjer sasvim sigurno jedne dobre prakse.